Доброе утро, Сима. Dobrodošli na konferenciju za medije Hrvatske nogometne reprezentacije. Evo posljednju izrovinja koju ćemo napraviti tijekom ovog eura. S nama je izbornik Zlatko Dalić. Mr. Kunz, we said yesterday we won't have translation today, simultaneous, but considering you were with us all the time, we'll give you the first two questions. I'll translate the coach's answers and we'll do the rest of the press conference only in Croatian. So if you have any questions for the coach, I'll start with you. Thank you very much. And it's a pity you lost yesterday. What do you think about the game today? And how do you looking in the future of the Croatian team? Pa, izgubili smo utakmicu u ekstra tajmu. Prvo problema nismo bili dobri. Previše smo se umorili trčeći za loptom. Nismo stali u dobrom presingu. Nismo bili kako treba. Drugo probleme, nakon onih 3-1 i lošega rezultata, smo se vratili u igru, napravili sve ono što trebalo napraviti i došli do toga neriješenog ishoda, ušli u produžetke, stvorili dvije velike šanse u prvih 5-6 minuta koje nismo zabili, gdje bi se utakmica promijenila u našu korist. Nakon toga više smo izgubili energiju i snagu da se vratimo i Španjolcima čestitke za prolazak. Mojim igračima, našim igračima za borbu za sve što su pokazali, pogotovo drugo poluvrijeme. Well, obviously we lost in the overtime. First half we didn't play well. We were bad in our press efforts. We ran too much and we managed to come back after 3-1. We played well in that part of the game. We had two really good chances at the start of the extra time. We didn't score, and afterwards we didn't really have energy and strength to compete all the way. I can congratulate Spain on a deserved win. And I can congratulate my players for the fight they showed. One more question. Thank you very much to everyone. How do you see in the future of the Croatian national team? How strong will the team be in the future? Pa Hrvatska je jučer pokazala da ima i snagu i da ima i kvalitetu, da ima ono što je najvažnije, karakter, i da može ga sa svim reprezentacijama na svijetu. Jučer smo igrali protiv možda jedne od najboljih koja je u zadnje vrijeme igra dobro. Tako da Hrvatska ne treba i ne smije strahovati svoju budućnost. I think we showed already yesterday that we have strength, quality and character to play against every team in the world. Spain is certainly one of the best at this Euro as well. So there's no reason to fear for the future of the Croatian team. So, Mr. Kunz, we thank you for your contribution over the last couple of weeks and we'll do the rest of the press conference in Croatian. Evo, možemo krenuti, kolega Vargek. Dobar dan svima na ovoj završnoj konferenciji. Poštovanje Zlatko, isto. Jučer ste nakon utakmice iskreno priznali da ste zakasnili sa tom izmjenom Vrsaljko. Kako gledate danas na izmjenu Ošić? Da li isto smatrate da ste možda zakasnili sa tom izmjenom? Rekao sam da smo mi ušli u zadnjih 20 minuta sa tri igrača u zadnjem redu i napravili smo sve zamjene, dakle pet zamjena smo već napravili, nije bilo pravo na zamjenu, vratili se u igru i došli do 3-3. I onda u nastavku smo se opet vratili na četiri igrača u fazu obrne, bili svjesni da Brekalo nije taj koji može tako kvalitetno vratiti fazu obrne, poslali Brosarka na zagrijavanje jer smo dobili pravo na još jednu zamjenu tek u ekstra tajmu. Krenuli smo sjajno taj nastavak, stvorili smo dvije velike prigode i u tim trenucima mi smo bili dominantni i puno bolji protivnik sa tom formacijom koju smo igrali. Kad smo htjeli zamijeniti, onda smo to pokušali napraviti, međutim nije došlo do prekida i čak je, mislim, minut dva Vrsaljko stajao pored mene na aut liniji, čekao prekid i u tim trenucima desilo se gol. Tako da smo zato zakasnili. I tu smo trebali reagirati
još prije, ali kažem, utakmica je bila krenula za nas jako dobro u nastavku, u extra time-u, dvije velike šanse i nismo mijenjali. Onda kad smo to htjeli napraviti, nije došlo prekida i tu smo zakasnili. Oršić je dobio prigodu, ušao je, nismo zakasnili jer je napravio sve. Prema tome mi smo imali 3-1, napravili smo zamjene, one su donijeli su ploda, donijeli su energiju, donijeli su snagu i reprezentaciji i mi smo to okrenuli. Znači, to nije bilo zakašnjelo. Kolega Mahmuljin. Dobar dan, izborniče, dobar dan svima. Nekako nastavno na ova pitanja. Sad kad gledate utakmicu nakon prospavane ili nažalost neprospavane noći, da li je bilo možda pogrešaka u pripremi za ovaj susret i kada bi mogli birati danas tih prvih 11, da li bi oni jednaka momčad bila? Pa uvijek ima grešaka kad se na kraju se ne dobije. Međutim, mi smo napravili pripremu za utakmicu onako kako smo mogli, kako smo trebali. Mislim da je cijeli tijek utakmice davao nam za pravo i sa promjenama i sa tim načinom izmjene. Kad smo razgovarali o tome ko će zamijeniti Perišća, govorili smo o tri situacije koje su realne, to je Rebić, Oršić i Brekalo. Ja sam odlučio za Rebića da igra na svojoj prirodnoj poziciji, ono što njemu najviše odgovara, najviše paše i da će on tu, očekivao sam njegovu eksploziju, očekivao sam da će on tu utakmicu odigrati najbolje do sada i da će on donijeti tu prevagu sa svojom snagom, energijom, okomitošću. I to je bila naša zamisao, naša ideja. Na desnom boku je ostao Juranović koji je bilo dobro protiv Češke, tako da nije bilo tu nekih dilema. I s te strane mislim da smo napravili sve, pogotovo kad smo išli sa zamjenama, promjenama, da je tako sve se odvijala. I uvijek čovjek kad izgubiš, mogao sam onako. Kad god ja da sam napravio, vi ste imali uvijek, što je normalno, neku drugu ideju. Tako da ja stojim iza toga kako sam odlučio, što sam odlučio. Greške postoje, greške sam radio i ja sam toga svjestan. Kolega Majković. Pozdrav svima, izborniče, poštovanje. Kako biste generalno ocijenili ovaj euro iz perspektive hrvatske nogometne reprezentacije, euro koji je okončan jednom od ljepotica prvenstva, bez obzira što je na tu golijadu uticao i dosta velik broj možda i za ovu fazu natjecanja razumljivih pogrešaka individualnih i s jedne i s druge strane, počevši od onog autogola pa dalje, ali u svakom slučaju jedna utakmica koju će svaki ljubitelj nogometa u svijetu s guštom pogledati. Naš cilj je bio da prođemo grupu i to smo napravili. Nismo se provukli, nego bili smo drugi u grupi i to je bio naš cilj kojeg smo mi ostvarili i po to smo došli na ovaj euro. Ali to nije bio naš zadnji cilj, htjeli smo i više jer ova reprezentacija vrijedi više i može više, ali eto, spletom okolnosti smo dobili taj ždrijeb od Nizozemske, Švedske i Španjolske, dobili smo zadnju minutu Španjolsku i ispali u podržecima. Dakle, kad pogledamo s te strane, sve smo napravili jer ispali su i svjetski prvaci, i evropski prvaci, aktualni viceprvaci svijeta i Nizozemci, danas će ispasti Engleska ili Njemačka. Tako da mislim da je to u ovom trenutku naša realnost, s obzirom na sve okolnosti koje su bile u proteklih mjesec dana, što smo sve prolazili, što smo imali taj peh da nam se u zadnji tren Perišić izostane iz momčadi. Mi smo igrali u utakmicu bez Perišića i Lorena, dva ponajbolja igrača u svojim pozicijama, tako da puno je bilo tu peha i s druge strane, siguran sam da ova reprezentacija vrijedi više od ove osmine finala, da može više i treba više. Ali cilj je ostvaren koji smo postavili pred sebe, to smo napravili i s te strane smo zadovoljni. Ja sam nakon utakmice ove juče i tužan i ponosan. Tužan sam jer zbog dečki koji su dali zaista sve od sebe, zadnji atom snage na terenu, tužan sam zbog ovih ljudi koji su pogotovo koji su došli u Kopenhagen, opet dali sve za Hrvatsku, potrošili svoje vrijeme, svoj novac, trudili se, navijali. Ponosan sam na ovo što mi napravili, tih drugog problema, ponosan sam na ovu sinergiju koja je bila na kraju utakmice i veliku podršku navijača koja nam je dala za pravo da smo pokazali i ostavili srce na terenu. Kolega Florian.
Dobar dan, Izborniće. Kako danas gledate na ove dvije, ajmo reći, bizarne greške koje su dovele do dva gola Španjolaca, dakle prvo Rebić i Kopačke, a onda cijela obrana pije vodu dok Španjolci odigravaju onu dugu dijagonalu iz koje kasnije pada gol? To je prvo pitanje, odmah ću iskoristiti priliku za drugo. Koja je vaša budućnost u reprezentaciji? Je li se spominjalo, jeste li vi razmišljali možda o odstupanju i kako dalje gledate na svoju karijeru kao izbornika? Hvala. Pa sigurno su to greške koje su bizarne, koje se ne događaju baš često i ne svakome. Protiv Malte možeš napraviti takvu grešku, protiv Cipra možeš, ali protiv Španjolske ne možeš. On te kazne za svaku sitnicu, svaku situaciju. I to mijenja Kopački u 37. minuti, znači još 7-8 minuta do kraja poluvremena. I tad mi primimo gol, jer Španjolci kažnjavaju sve. S druge strane, neopreznost Guardiola da se pije voda, to uopće ne znam otkud voda došla do njega tamo na tom delu trena, ali to je to odrastanje, to je jedna stvar koja se desi, koja nas je kaznila i zbog toga smo ispali sa eura, još po drugih stvari, to su te činjenice, da ne primimo golove kad smo možda trebali primiti u nekim puno boljim akcijama španjolske reprezentacije, primimo ih iz tih situacija koje su kumulovali naše te sitne pogreške, na kraju se pokazali kao ogromne, kao velike. Ja sam svoj cilj ostvario što je pred mene postavljeno u reprezentaciji, naravno da ću napraviti veliku analizu svega ovoga što je bilo ovih mjesec dana, podvući crtu, porazgovarati sa ljudima u savezu, porazgovarati sa starijim igračima i tako da s te strane ja nisam opterećen, imam ugovor koji vrijedi do svjetskog prvenstva. Pred hrvatskom reprezentacijom je jedan cilj, a to je plasman u Katar. Kolega Uranović. Zlatko, dobar dan tebi, ekipa Bok. Ako ostane, možeš malo vezano uz ovaj turnir, zapravo taman prije početka si napravio tri onako kardinalne promjene, jel? Umjesto Barišića Guardiola, pa onda u napadu Petković izgubio svoj status i pomaknuli smo se u tih 4-3-3. Dosta se to naglo dogodilo da sad kad to poglaši, ali možemo nekako mirnije analizirati što se događalo da donašaš takve odluke. Pa prvo ćemo ići po redu, evo, Guardiol, Barišić. Nažalost, po dolasku u Rovinj, tri treninga je Barišić odmah propustio zbog ozljede. I onda smo to probali sanirati. U Belgiji smo stavili jedno probleme Barišić, jedno probleme Guardiol, gdje je Guardiol dobro odigrao. I Barišić je cijelo imao problem sa ozljedom. I on nije bio potpuno se spreman. Ušao je pod Škotske, zamijenio je Guardiola, bio jako dobar, onaj kakav bi ja htio da on bude i kakav treba biti, kakav je u klubu. Nažalost, on se na treningu sad prije Španjolske opet ozlijedio. Veliki peh Borna ima, strašan i dečko igrač, ali on sad mu se desi ponovo ozljeda, više ni on sam ne zna kud da krene s tim ozljedama, istegne aduktor i bit će sigurno sad neko vrijeme duže van terena. I s te strane smo bili i htjeli, ne htjeli poslijedno takve stvari raditi. S druge strane, Guardiol, ja sam rekao njemu, sve što on pogriješi će jasnost, odgovornost, igrač koji ima 19 godina, koji mora odrasti, koji mora proći to da bi bio uzdanica hrvatske reprezentacije idućih 10 godina i njemu neke greške mogu oprostiti, jesu nas koštale, ali to je cijena odrastanja i svaki je radio greške i svaki je kriv za neke stvari u svojoj karijeri. Ako nakon ovoga on to ispravi i shvati, bit će to onda za Hrvatsku velika, velika stvar. Dakle, s te pozicije sam bio prisiljen ovakve neke stvari raditi. Drugo si pitao o Petković-Rebić situaciji. Ja sam imao ideju jednu kad smo došli mi tu na pripreme, što ćemo i kako ćemo. Međutim, kad sam ja tijekom tih priprema i tijekom našeg okupljanja vidio stanje nekih igrača koje nije bilo kako treba, jer su došli iz ozljeda, jer su došli iz nekakve stanje oporavka, govorim to o Lovrinu koji nije igrao 4 tjedna u klubu, Lašća koji nije igrao 4-5 tjedana u klubu, Rebića koji je došao na pripreme bez 10 dana treninga u Milanu, Borna, Petković koji je bio 2 mjeseca ozlijeđen pa igrao samo utakmice, znači puno stvari koje su se morali u hodu rješavati. Tako da sam ja tražio ono što je najbolje, što je najkvalitetnije. Ne kažem da sam ja u svemu tome pogodio ili nisam pogodio. Pokušao sam naći najbolja rješenja. Tražio sam
I to je ono što možda nije dobro da se u tijeku tog prvenstva mijenja i sistem i rješenja da se traže, ali smo došli do ta vezne linije gdje smo imali Brozovića, Kovačića i Modrića i nitko od vas ne bi igrao bez te vezne linije. Ja sam imao to pod Češke zbog drugih stvari i onda smo tražili pozicije igračima ovo prema naprijed šta ćemo složiti. Da ostanemo u fazi obrane na bokovima pokriveni s tipa što je bio Kramarić protiv Engleske, Vlašić protiv Češka i Škotska. Tako da s te strane smo tražili ta rješenja koja su možda nisu pripremljena kako treba i nisu uigravana s vremenom, ali to je sve bilo silom prilika. I treća je pitanje bilo... to sam sad objasnio. Kolega Silvio Maksa. Čujemo. Čujemo. Poštovanje svima još jednom. Što ste igračima rekli nakon što je isteklo 90 minuta, nakon Pašalićevog gola i kako su oni reagirali u tom trenutku prije početka nastavka? Pa naravno sam bio sam svi prvo u onoj euforiji, jer kada od 3-1 se vratiš na 3-3 daš gol u zadnjim minutama i na toj pauzi smo govorili o tome da smo sad mi u prednosti, da smo mi sad ti koji imamo jedan veliku energiju i veliko samopouzdanje, da ćemo se vratiti na 4 u fazi obrne, jer smo igrali sa trojicom i ušli smo jedan veliki rizik i sad više nije bilo potrebe tako velikim rizikom da se vratimo sa 4 u fazi obrne i da nastavimo isto. I to je bilo sjajno, prvi 7-8 minuta, dvije velike prigode, Kramarić i Joršić. Tako da su oni bili puno motivirani i spremni, međutim, kad sam primio taj gol, više se energija ta potrošila, da bi opet u prvoj minuti Budimir imao šansu da damo taj možda četvrti gol, pa da se još više pokušamo vratiti. Taj gol bi nas vratio, ali nismo uspjeli, jer su se puno potrošili, pogotovo prvo vrijeme u trčanju. Kolega Varga. Zlatko, u kakvoj atmosferi ste se rastali na kraju svi i u kakvom su stanju i Rebić i Gvardiol nakon ovih velikih zapravo pogrešaka, evo, koje su se desili? Evo, imali smo sad u 10 sati zajednički doručak, svi zajedno. Ja se igračima obratio sa par riječi. Pozdravili smo se svi zajedno. Oni idu svojim kućama, oni idu na odmor, zasluženi, prije nego što idu ponovo u svoje klubove. Svi smo naravno tužni, svi smo razočarani, htjeli smo i mogli smo i jesmo i vrijedimo više, ova reprezentacija sigurno vrijedi više, ali ja sam njima rekao da smo mi ovo sad realna situacija, jer toliko smo zaslužili. Uvijek u životu dobiješ koliko zaslužiš, uvijek u životu ti se vrati koliko si uložio, koliko si dao, a mislim da mi svi tu koji jesmo nismo uložili sve da Hrvatska prođe dalje. Kolega Juranović. Zlatko, da se nadovežem i na ovo što smo razgovarali, je li možda i taj završni pritisak u kojem si prebacio na trojicu od ozada nekakav sustav koji bi možda ovoj Hrvatskoj po profilu igrača najbolje odgovarao u nekakvoj bliskoj budućnosti? Jesmo li ga možda mogli uigravati za ovaj euro? I ono bitnije, za 3 mjeseca kreću najopasniji dio kvalifikacija za Katar. Imaš li nekakvu ideju što se samog principa igre tiče i zapravo s kim ćeš u to ići? Jučer je Luka bio dosta neodređen kad je kazao ostaje ili ne, a mislim da je to jedno od naravno ključnih pitanja naše reprezentacije. Pa sad dosta reprezentacija prelazi na ovaj sistem sa 3 igrača od traga, tako da mislim da je to isto nekakva budućnost, ali to treba vidjeti točno što i kako i pokušati. Nama je to jučer urodilo plodom da smo stavili 3 stopera od traga i na desnu i lijevu stranu 2 vrlo ofanzivna igrača, Oršća i Brekala. Tako da i ta mogućnost naravno da je otvorena. Kvalifikacije su već 1.9. sa Rusijom. Kažem, treba prvo skupa, sve to skupa prolongirati, porazgovarati, naravno ću ja ovih dana porazgovarati sa Lukom, svega toga, pa ćemo donijeti jednu zajedničku odluku što i kako dalje. Kolega Forjan. Zlatko, na tragu ovog prethodnog pitanja, kakva je onda budućnost i Luke, i Lovrena, i Vide,
i Badelja, ovih starijih najiskusnijih senatora u reprezentaciji. Jeste li možda detaljnije razgovarali s njima o tome? Pa nismo stigli još razgovarati, jer smo stigli kasno s puta, malo jesmo sjedili, pričali sinoć po utakmici, ali to su stvari koje treba prespavati, treba se malo odmoriti, pa onda u skorom roku o tome razgovarati i vidjeti što i kako dalje, jer kažem, bilo šta da bude, 1.9. je velika utakmica i 4.9. značajna, tako da za te, tad se mora već to spremiti, to će za čas doći, za čas će ovo se skupa proći i mora se krenuti dalje. Tako da se te stvari moraju čim prije riješiti. Kolega Maksan? I još evo, pitanje, jeste li zadovoljni sa reakcijom Guardiola i Brekala u ofenzivnom, a i u napadačkom dijelu igre? Je li su ispunili sve vaše zadatke i očekivanja? Pa kad smo mi drugi dio utakmice tako krenuli, oni su to sve skupa odradili jako dobro. Svi, kažem, rekao sam malo prije za Guardiola, moj stav o tome, moj stav o njemu. Brekalo sigurno može i puno više, puno kvalitetnije, i on igra u svom klubu neku drugu poziciju koja je više njemu sklonija, ali koliko mogao je dao je, tako da ja s te strane ne mogu ništa tim dečkima zamjeriti. Svaki je dao koliko je mogao, svaki je dao koliko se spremio za ovaj euro, svaki je dobio koliko je zaslužio. Kolegica Bea. Evo, poštovanje izborniče, ja ću odmah dva pitanja da ne trošim drugima vrijeme. Zanima me da možete promijeniti nešto u svojoj izvedbi na ovom euru, što bi to bilo, da se možete vratiti nazad, da imate pravo eto, jednu zamjenu od svega ovoga što ste napravili napraviti. I zanima me da li je istina ovo što Španjolci pišu da je bilo jako napeto u stacionici između vas, Modrića i Rebića. Jeste razgovarali s njim o tom potezu? Šta je on rekao? Kako on je objasnio tu pomalo ipak neshvatljivu situaciju iz koje smo primili gol i sami ste rekli da nije baš to najuobičajenije. Oprosti, molim te, šta je bilo prvo pitanje tvoje? Da možete jednu stvar promijeniti u svojoj izvedbi, šta bi mijenjali? Promijenio bi neke stvari, ali o njima neću sad govoriti. Bih i 100%. Ali možda ovaj put nisam bi ostao dosljedan sebi, to bih promijenio, ali eto, to nek ostane za mene osobno, jer kad ne napraviš ono što si očekivao, koliko vriješ, onda neke stvari moraš promijeniti. I ja sam rekao da uzimam odgovornost za sve skupa što je i cijelu tu priču. Nekim stvarima sam pogriješio i to je meni isto tako jedna dobra škola. Nekim stvarima nisam reagirao kako treba i to je sigurno ono što bih ja mijenio. Dakle, ja bih nešto promijenio, ali neću govoriti u javnosti što bih ja promijenio. Bude javnost se uvjerila u to. Sukoba nije bilo nikakoga, nisam ja stigao s Rebom razgovarati o tome. Vidio sam Luka, njemu trenutno skrenuo na to pažnju, da je to bila greška s njegove strane i ja taj... Naravno da je se reakcija, da je se ljutnja kad se primi gol na ovoga, na onoga koji pogriješi, ali to je tako ispalo. U tom trenu on je mijenio jednu kopačku, mislio sam ja da je to sad ta kopačka jedna, gotovo ide unutra, nije ušao unutra i primili smo gol i baš se potrefi da primiš gol u toj situaciji kad nekom ima kopačku. Nekad se desi da se napravi te stvari, ali gol se ne primi, onda se to ne primijeti, ovaj put se baš primijetilo. Evo, Krešo Gotlin. Dobar dan, evo, lijepi je avion ovdje, imate lijepe kockice, upravo i one smo ste se vratili iz Sankt Petersburga, ne znam ili me čujete dosta glasno, pa baš sam mislio pitat, ovo što Deja pitao, ali jeste li imali potpuno 100% potporu igrača i cijelog saveza? Jesam, ja imam osjećaj da jesam i tako to se osjećam i ja ne mogu tražiti nekako izlike u tome, reći nisam. Mi smo došli po prolaz grupe smo napravili, došli su Španjolci, odigrali smo utakmicu koju se nismo posramili, ljepotica prvenstva 5-3, neodlučno sa Španjolcima nakon normalnog dijela. Potpore igrača, ja nisam osjetio da neko na primjer bojkotira ili tako nešto, to nisam vidio. Nije bitna potpora meni,
bitna je potpora i kad ti igraš za hrvatsku reprezentaciju, da je to svetnja, da je to, ne treba ti motiv, tako da ja to nisam osjetio i ja to nisam primijetio. Što da neko neće ili da neko nije htio, da neko je napravio neka, ne znam šta, kako to objasniti, nije potpora, tako da ja to nisam vidio. Nisam osjetio to. Kolega Stjelja. Izborniče, rekli ste da nećete jasno reći javno što biste to mijenjali, ali s druge strane možete li reći jeste li možda trebali dati više prilike recimo Mislavu Oršiću, to je jedno, a drugo, što generalno kažete o ovoj mlađoj generaciji, dakle i Oršić i Pašalić koji su se sad pokazali, tu je sad i već i Juranović polako dolazi, je li na neki način i vrijeme da se oni još više istaknu, je li došlo, je li dolazi polako njihovo vrijeme da pokažu još više što to točno donose i koliko vrijede za ovu reprezentaciju? Pa rekao sam za Oršića da je on na toj poziciji gdje smo mi najbolje pokriveni, gdje smo tu najkvalitetniji sa igračima koji igraju u Bundesligi, u Talijanskoj ligi. Tu je Perić broj jedan i kad on igra tu poziciju, onda zaista teško očekivati rad promjene, da njega neko zamijeni, jer je Perić bio naš najbolji igrač u grupnoj fazi. S druge strane, Oršić je dobio tih top 30 minuta i još extra time, pokazuje se njega može računati i ono što smo mi svi kasnije komentirali, što ja isto mogu komentirati, da i Ošiću i Pašaliću i Budimiru se vratilo njihov pošten odnos, njihov pošten pristup, nisu imali dovoljnu minutažu, možda nisu bili u prvom planu, ali su šutili, radili su i to im se vratilo kroz to drugo probleme sa Španjolcima, extra time-u. Baš im se vratilo ono kako su on to zaslužili svojim radom, svojim ponašanjem tu. I sigurno da su i sa ovom utakmicom pokazali da sa njih treba računati više, da im treba više dati šansa i da su oni ti koji će sigurno u skoro vrijeme biti izbor reprezentacije. Čini se da je to sve pitanja za izbornika, pa ako je tako, zahvalio bih vam svima na korektnoj suradnji u proteklih mjesec dana u ovim neobičnim okolnostima. Nadam se da se više neće ponoviti, da ćemo imati opet klasične press konferencije u budućnosti na idućim natjecanjima hrvatske reprezentacije. Izborniče, također hvala lijepo i ugodno. Evo, hvala vama svima na podršci, na suradnji, na svemu ovome što smo proveli zajedno. Znam da nekad je bilo ovako, nekad onako, nekad se ljutim ja, nekad se ljute vi, ali to je tako u životu i mislim da je to ono što je normalno i kažem, hvala vam na suradnji, hvala vam na vašem radu i do sljedeće prigode. Hvala vam, Bog.